našem bendu za slavljenje. Evo, super su i hvala Bogu za njih da ih imamo. Evo, hvala Bogu što stvarno stavljaju katedr njihovo srce i da vježbaju i da evo, nas vode ovom svemu. Evo, danas mi se nekako, zadnji put kad sam propovijedao, isto sam imao i poslanica Filipljana, ga ponovno mi se nekako danas to nametnulo. I evo ga, i nekako je zajednička tema, opet ćemo imati nekoliko propovijeda, ali ne tako puno kao što ja znam inače, možda je 2-3 propovijede na temu, ponašanje je dostojno evanđelja. Znači to mi se nekako nametnulo da malo vidimo oko toga. Znači danas bi bila prava propovijed na temu stati u istom duhu. Znači htio bi da malo razmišljamo kako, što znači ponašati se dostojno evanđelja. Ja možda prije nego što čitamo tekst, samo malo par misli za razmišljanje. Da nas neko ovako na ulici uhvati ovako nespravne, na to, tipa idete s nekakvim kecerima, cekerima i tako dalje. I da nas pita, joj, baš sam te vidio, baš sam te dugo razmišljao, viđam te, dugo sam razmišljao da te pitam. Sve se nešto razmišljao, šta misliš ti kako bi kršćanin trebao biti? Kakav odgovor bi mi dali? Kakve su nekakve kvalitete kršćanina ovako za izvane? Da nam možda nešto ovako pade na pamet. Pazite, nespredan, čovjek nas nespredno, znači ne možemo sad baš ući proučavati pismo na sred ulice. Šta bi smo rekli? A taja tu crkvi. Dobro. Mir, dobar, strpljen, mir. Krotak, dobro. Poštenje iznad svega. Dobro. Nema ogovaranja, nema čak. Nema ogovaranja, znači ponaša se pristano, evo. Ne pije, ne puši. Ne laže, ne krade. Ne laže, ne krade. Ima ona pjesma od Rozgova. Ne pije, ne puši, kako je, ne znam. Ne laže, ne čini preljub. Ne bi očekivali od kršćana da čini preljub i tako dalje. Svakako bi mogli dati nekakva takve odgovore. Evo ima nas tu nešto i matematičara, sitno. Znači u matematici smo učili da postoje nužni i dovoljni uvjeti. Ne znam, mlađi jesu došli do toga, jer se to tek na faksu uče. Znači govorimo ponekad u matematici o nekakvim formulama, o nužnim i dovoljnim uvjetima. I kad razmišljamo sve ono što smo sad malo prije rekli, mi bi rekli da su ovi uvjeti nužni, znači da imamo jedne određene moralne kvalitete kao kršćani, znači oni su nužni. Znači, to se svakako očekuje od kršćanina. I oni daju jednu lijepu moralnu sliku ljudima izvana. Međutim, ako razmišljamo o kontekstu nužni i dovoljni, da li su i dovoljni da bi se mogli smatrati da živimo unutarnjim životom dostojnim Isusa Krista? Da li su dovoljni? Iako imamo jako puno zapovjedi u Novom Zavjetu koji oblikuju na neki način naš kršćanski identitet, sada bi se u ovih narednih nekoliko propovjedi fokusirali na Pavlove upute iz Filipljanima. Imamo svega par stihova, ali vidjet ćemo koliko su moćni i koliko je neiscrpno bogatstvo kod njih. Evo, ja vas pozivam da se ustanemo na čitanje Filipljanima, znači čitat ćemo dva teksta. Filipljanima 1.27-30 i drugi tekst je iz druge glave, 12-18. Znači 27-30 u prvi, a iz druge glave 12-18. Kaže ovako Pavao, crkvi u Filipima, kaže, samo se ponašajte dostojno evanđelja Kristova, tako da bilo da dođem i vidim vas, bilo da nenazočan čujem što vama, stojite u jednom duhu,
jednodušno se zajednički borite za vjeru Evanđelja i ni u čemu ne strahujete od protivnika. To je njima dokaz propasti, a vama spasenja, i to od Boga. Jer vama je darovano za Krista ne samo njega vjerovati, nego za njega i trpjeti, imajući istu borbu kako vidjeste u meni, a sad čujete da je u meni. I ovaj drugi tekst, znači iz druge glave, 12-18, kaže: tako ljubljeni moji, kao što uvijek poslušaste, ne samo za moje nazočnosti, nego mnogo više sada za moje nenazočnosti, sa strahom i trepetom radite oko svojeg spasenja, jer Bog je taj koji svoje dobrohotnosti izvodi u vama i htjenje i djelovanje. Sve činite bez mrljenja i premišljenja, da budete besprijekorni i čisti, neporočna djeca Božja, usred naraštaja, izopačena i iskvarena, u kojem svijetlite kao svijetlilo u svijetu, držeći riječ života, meni na ponos za dan Kristov, što nisam uzalud trčao, niti se uzalud trudio, naprotiv, ako se i prinosim kao ljevanicu za žrtvu i službu vjere vaše, radostan sam i radujem se sa svima vama, a i vi isto budite radosni i radujte se sa mnom. Izvolite sjesti. Znači, to su stihovi koje ćemo u narednih 2-3 puta promatrati malo bliže. Kažem, važno nam je za razumjeti jako dobre moje stvari. Ne znam koliko se sjećate, vjerojatno ne. Već prije sam, jedanput sam govorio kako stvari jako brzo padaju u zaborav. O to što mi propovijedamo, na neki način pokriva zaborav. Ali zadnji puta kad sam propovijedao, govorili smo baš o toj kontroverzi u Pavlovim, znači uopće u Pavlovom djelovanju. Znači, on je bio kontroverzan u svijetu, ali isto tako bio kontroverzan i među kršćanima. I tamo u trećem poglavlju, znači tu Filipljanima, on kroz osobno govori o sebi, o svojoj službi. I ova prva dva poglavlja također možemo osjetiti tu isti jedan, isti jedan taj jedan zajednički naziv, da tako kažemo. Znači da on govori opet vrlo, vrlo osobno njima. Pavao ih ljubazno moli kao braću i sestre da prožive dostojno evanđelje. I poziva se na svoj autoritet koji je zaradio kod njih. Pazite, da je bio sam neki slučajni prolaznik, nikom ništa. Znači, čovjek se ne radio kod njih u crkvi, ostavio je određeni trag kod njih. I ne samo da se poziva na svoj autoritet, on se poziva na svoj primjer, na ono što on radio, kako je učio, kako se ponašao kod njih. Znači, Amerikanci imaju jedan izvredan izraz, kaže lead by example. Znači, vođa treba slijediti svojim primjerom. Ono što ja pričam, trebam na neki način živjeti, inače nisam autentičan. U zadnje vrijeme dosta smo slušali od pastora, inače smo imali na tu temu propovijed o iskrenoj vjeri, o mrtvim dijelima učinjenima za tijelo i živim dijelima koje su bila učinjena po vjeri za Krista. Danas bi se malo spustili, stipendiju niže, znači od high levela idemo se malo spustiti prema praktičnosti. To još uvijek nije skroz praktičnost, ali vidjet ćemo da imamo hrpu ideja, da imamo malo problema ponekad sa našim stavovima. I sada se vratimo na početno pitanje. Znamo što su nužni uvjeti, što svakako trebamo imati. I sad postavlja se pitanje koji su dovoljni uvjeti, koji su osnovni uvjeti za praktičan kršćanski život. Što u stvari znači živjeti dostojno Evanđelja. Dostojno Evanđelja. I dok razmišljam malo o ovim stvarima, znači dok sam se pripremao, razmišljamo o tem živjeti dostojno Evanđelja, stajati u istom duhu. Razmišljamo stvari koliko
su kršćani jako daleko od ove ideje, što je Pavo govori. I to ne govorim samo o tradicionalno religijskim crkvama, kao i one koje su sebe zovu kršćanskim, u stvari su jako daleko od Krista. Zato što njihovi propovjednici propovjede od heretičke ideje koje nemaju nikakve veze, odnosno koje su izopačene ideje iz Svetog pisma. Znači ima masa takvih zajednica pod navodnicima. Ali nećemo o tome razmišljati. Razmišljamo o našim evanđelskim crkvama. Mi koji tvrdimo da živimo po načelima vjere, po načelima Svetog pisma, da imamo čistu vjeru, da se želimo vratiti na izbor ad fontes, znači imamo tu sola skriptura, da samo pismo nam je bitno i tako dalje. Možemo se spustiti još malo niže. Znači, u baptističke crkve, koliko je jedinstvo u baptističkim crkvama. I onda se spustimo još malo niže. Koliko je jedinstvo među nama. Koliko je jedinstvo među nama. Da li mi stojimo u istom duhu? Kaže Pavao, stojite u istom duhu. U kojoj mjeri? Što to znači? Da li mi svi skupo ovdje stojimo u istom duhu? I mislim da svako koji se slažemo oko masa stvari, inače ne bi dolazili ovdje. Znate, oni koji se ne slažu s nekim stvarima, koje su im presudne, su otišli druge zajednice. Ili su otišli van crkve, imate ljudi koji su otišli skroz van crkve, pa imaju zajednice, ne znam, preko interneta, ili nam pojma šta. Ali računam da ako smo došli ovdje, da se slažemo sa masom stvari, oko kojih, znači da imamo nekakve zajedničke točke. Ali ajmo biti iskreni, kad malo bolje zarod, kad malo dublje zarod, mi imamo masa stvari oko kojih se ne slažu. I tu imamo nekoliko aspekata. Već namjerno sam malo otići na jedne malo manje duhovne teme. Znači, u praktične teme ne slažemo se kako urediti crkvu. Nekom se ne sviđa, ne znam, prozor, bina ili pločice, ili nam pojma šta. Nekima smeta što je bend preglasan. Tako. Nekima smeta što je prevruće u crkvi. Nekima je prehladno. Neki kažu pa da ugasite klimu, puši. Ne hladno. Nekima smeta propovjedanje. Nekakve ovakve ili onakve ideje u propovjedanju. Možda nekima smeta pastor kad propovjeda. Pa ponavlja neke stvari. Nekima netko predug, ja sam vjerojatno obično malo predug u propovjedanju. Neki bi htjeli da je još to malo duže. I mogli bi tako ići dalje i dalje, našli bi jako puno materijala koji nas u stvari razdvajaju u našem razmišljenju. I mi bi se također mogli složiti da je to sve skupa neizbježno, zato što svako od nas je na neki način posebna jedinka. Svi smo na neki način posebni, osobni. Nemamo svi isti kapacitet, ni za učenje, ni za razumijevanje, a niti smo svi sazdani od istog materijala. Ja znam, jedan moj kolega, na poslu, ja sam mu se uvijek čudio, čovječe Bože, vani, ne znam, minus, ne znam koliko, oni uvijek u kratkoj majici, uvijek bijeli. I ja ga pitao, neki čovječe, kak si ti to? Kaže, ja sam bio nezaružan, ja sam se naviknuo, da mi je uvijek hladno, kaže, meni je uvijek toplo. Kaže, ovo je meni super. Kaže, kak smo mi ovdje. Mi smo se svi skupa smrzali. Znači, moramo uzeti u obzir sve te stvari, znači sve te naše različitosti. Ali kad uzmemo u obzir sve te stvari, onda se postavlja pitanje kako mi možemo ispuniti ovu zapovjed da stojimo u istom duhu. Mi možemo uzeti, znači kad čitamo Pavla, s obzirom da je to Sveto pismo, da imamo zapovjedi koje smo dobili, Pavao ih je dao Isu Kristu,
Oprosti, Isus Krist je dao Pavlu, a Pavle ih je dao nama. Po Duhu Svetom, imamo zapovjed. Kako ispuniti zapovjed da stojimo u istom duhu? Znate, pismo je često najbolje tumačiti samim pismom. Te principe smo dosta često primjenjivali kada smo radili otkrivenje. Inače, ako ne primjenite taj princip, onda počnete lutati i svakakve stvari vam padnu na pamet. Koje su, ko zna od čijeg duha. Prvo Korinčanima 12.4-11 daje taj odgovor. Kako stajati u istom duhu? Kaže ovako, znamo taj tekst na pamet, ali ovdje nam je jako bitan zato što nas povezuje na ovaj odgovor. Sjetite se kako smo imali uvodu razmišljenja. Dobar, pošten, ne ogovara, ne čini preljub i tako dalje. Sve ok. Ali to nije odgovor kako stajati u istom duhu. To nije odgovor o autentičnom, o dubokom poznavanju Krista. To nije odgovor. 1. Korinčanima 12.4.11. kaže, ima razlika u darovima, ali isti duh. Ima razlika u službama, a isti gospodin. Ima razlika u djelovanjima, ali isti Bog koji čini se u svima. A svakomu se daje očitovanje duha na korist. Jednomu se naime po duhu daje riječ mudrosti, drugomu pak riječ poznaje po istom duhu, a drugome vjera u istom duhu, a drugome darovi isciljivanje u istom duhu, a drugome čudotvorstva, a drugomu prorokovanje, a drugomu razlučivanje duhova, razlučivanje duhova, a drugomu različite vrste jezika, a drugomu tumačenje jezika, a sve to čini jedan te isti duh, razdjeljujući svakome napose kako hoće. Znači, sad smo se malo približili ideji što je, na što je Pavao mislio kada je rekao da stojimo u istom duhu. Znači, Pavao ovdje svakako ne govori o utopijskim razmišljenjima koje cijelo vrijeme naši političari i strani političari pokušavaju nekako nekako prema njima teže. Znate prema čemu teže? Prema jednopartijskom uređenju. Ljudi kad se dočekaju vlasti, nekako bi htjeli da bude samo po njihovo. Mainstream. Da ne biš slučajno nekako drugačije razmišljenja. To nisu dobre. One misle da nisu dobre. U principu kad vidimo malo bolje, kad razmišljamo da sve te partije na neki način, Marks je to dobro skužio, da vode prema tom jednom komunizmu. Da svi razmišljamo jednako. Prema nekakvoj utopiji. Država će brinuti o svemu, svi ćemo biti sretni. Ima neka nova ideja, kaže, nećete imati ništa, bit ćete sretni. To vam je jedna od novih ideja u svijetu koje se vrti. Ali Pavo ne govori o tome. Ne govori o nekakvoj utopiji, o komunizmu, jednopartijskom uređenju, kad govori o da budemo jedni u duhu. Da budemo istog duha. Mi se radujemo što postoje razlike među nama. Mi se radujemo zato što smo mi Kristovo tijelo. Mi se radujemo što Duh Sveti u nama čini poticaj, odnosno potiče nas na različite službe. Mi se radujemo kad vidimo da netko ima ono što mi nemamo. Ali isto tako se radujemo kada mi možemo doprinijeti nečemu što špali. Crkvi. Jedno smo imali na te, mislim da smo na grupi imali što to nedostaje Kristove muci. Pavo je o tome isto govori. Što to nedostaje Kristovim radom? Nećemo naravno sad o tome, jer bi otišli predaleko, ali kažem, razmišljamo o tim stvarima. To su ozbiljna pitanja i dosta su onako neugodna kada razmišljamo o tome. Ali idemo se vratiti malo opet na ove neduhovne stvari. Na ono što nas smeta.
Kako ćemo izgledati te stvari koje nas mogu na neki način udaljiti jednu drugu? Ako je moje sestri ili brate vruće, savjet čovječu da ako je vruće, nemoj sjest pokraj radijatora, ovdje tamo je nema radijatora. Tako. Ako ti puše klima, onda se makne negdje gdje ne puše klima. Klima je samo na jednom smjeru puše. I stvarno, Bogu hvala, imamo dosta mjesta u crkvi koje nas bar pa možemo sjesti. Evo, gdje god hoće, možemo naprijed, zadnje, gdje god hoće. Ako je nekom preglasno, zvučnika, makni se malo sa strane. Možeš u čepi, gdje ono je ono malo, sve stavljaju svi duši. Pa odajde se malo dalje. Nema oko toga raditi problem i uzbuđivati ovoga, znači izazivati nekakvu svađu i tako dalje. Ako nekome smeta, možda propovjed neka ili nešto. Možda predosadno, možda si to već čuo 100 puta. Neka radi moli Boga. Mogu vam reći da sam ja imao x puta takve situacije. Nekad slušao nekog, ja sam to čuo 100 puta. Jer je ovaj mi baš, njegov stil mi uspavio mi. I onda što onda, Bože, rekao, osjetim da to nije u redu. Bože, molim te, pokaži mi nešto, neku ideju, da čujem nešto, jer sigurno ima nešto što mogu čuti. I rekao mi da stvar radi. Uvijek sam čuo nešto što je bilo za mene, što sam mogao čuti. Mi smo svjesni da te stvari dolaze iz tijela, što smo govorili malo prije. Jer smo ovakvi i onaki. A bi nam nešto po svom. A vi znamo da ne možete tako. Mislim, na neki način moramo biti svjesni tih stvari. Raditi na tome sami sa sobom. Jer đavo je luka, on jedva čeka da nas štipne. Znate ono, vi sad ste čitali đavoli na poslu, pa kad onako štipne, ono dijete, pa počne... Tamo kad je molito nešto, počne da računa. Đavo nas jako dobro poznaje, jednostav poko nas obigrava, kao što kaže Petar. I zna gdje nas može uštipnuti da bi mi u crkvi dreknuli. Znači ja se trebam učiti, biti strpljen. Trebam se učiti podnijeti nešto, trpjeti na sebi, možda nešto mi ne odgovara, zato što sam ovak ili onak. Moram naučiti istrpiti ako mi nešto čak i dosadno. Jer sam možda bi nekakvu akciju, možda nekakvu drugačiju radio. A zašto? Zašto mi to moramo učiti? Imate masu ljudi koji su totalno, znate ono, rock'n'roll, hoću sve i hoću sad. Jednostavno sam strpljiv, hoću odmah sve. Zašto je to bitno? Zašto je bitno da imamo taj jedan karakter u sebi? Tolerantni karakter. Ne tolerantni prema grijehu, nego prema te nekim stvarima koje nas živciraju okolo. Zašto? Zato što nitko tu ili negdje drugdje nije došao zbog mene. Vi niste ovdje došli zbog puljezda danas. Niste. Ja sam ogladni da niko od vas to nije došao što mene, da me slušate, niste možda ni znali da ću propovijedati. Možda da ste znali da ću propovijedati, možda ne biti ni došli. Ali niste došli zbog mene. Ja nisam sam došao zbog sebe danas ovdje. Možda bi mi bilo ugodnije da sam ostao ležao spati, učin sam opet sam legao, ne znam, oko 2-3 radnici ili nema tako. Možda bi baš pasilo još bez, još sat vremena da ospao. Ali nisam došao zbog sebe. Mi smo zajednice koje se tu uopće ne bi okupljali. Možda prirodno niko ne bi ni sa kime razgovarao, ne bi se ni poznavali. Sad se zamislite, ne znam, ja sam od sebe, ne znam, da Mariju znam, ili Nadu, ili Lidiju, ili Miku, a sa nekim bi možda i bio prijatelj. Možda sa vama većinom nikad ne bi bio prijatelj. Nemam možda ništa zajedničko u tom. Ali nismo mogli ovdje došli zbog sebe. Znamo zbog kog smo došli. Došli smo gore zbog Krista. Krist je onaj koji nas ovdje okupio. Krist je onaj koji nas je tu okupio. Duh Sveti je onaj koji nas je pozvao, koji nas je probudio.
koji nas je potaknuo da dođemo danas ovdje. I Pavao je također upozoravao na tome. Govori o tim nejednakostima, sad se sjećate, kad je uzeo za primjer vegetarijanci i tako dalje. I znači, ovi neke ljude koji su pazili na praznike, neki nisu pazili ni na kakve praznike, ja sam recimo taj. Meni kad je Uskrs i Božić, meni je svaki drugi dan. Mislim da bi u životu svakog kršćanina Uskrs i Božić trebao biti svaki dan. Ne vidim nešto posebno za obilježavanje tog posljednog. Ali neki baš pazili na taj dan da budu baš dostojno obilježeni Uskrs i Božić. I kaže Pavo Rimljanima, a kaže, ko si ti da sudiš tuđeg slugu, svojemu gospodaru stoji ili pada? A staće ili Bog uzmošan udržati ga? Netko razlikuje dan od dana, drugi pak svaki dan smatra jednakim. Neka svatko bude posvuđen na svoje mišljenje. Tko misli na dan gospodinu, misli. Tko ne misli na dan gospodinu, ne misli. Tko jede gospodinu, jede jer zahvaljuje Bogu. I tko ne jede gospodinu, ne jede i zahvaljuje Bogu. Jer nitko od nas ne živi sebi i nitko sebi ne umire. To je ta ideja Pavla. To je ta njegov stav. Ne možemo suditi druge prema svojim mjerama. Nama je to pravo. I što onda u stvari ono što je bitno? Sad kad smo to sve skupa rasturili. Što onda bitno? Ako ja ne mogu imati nikakav stav. Moram biti tolerantan prema svojoj braći. Što onda bitno? I sve ovo priče. Što je u stvari zajednica? Zajednica u biti egzistira u puno širem smislu nego što smo mi danas ovdje, u ovom domu molitve. Zajednica je puno šira nego što mi to uopće možemo percipirati. Znači, zajednicu ne tvore samo ljudi. Znate, obično se tako kaže, ljudi tvore zajednicu. Slažemo se, tvore ljudi. Što znači da tvore ljudi? Tvore interakcije među ljudima, već su malo bliže. I to je te naglasak, kaže, isti je gospodin, isti je Duh Sveti, isti je Isus Krist, On upravlja svojim zajednicom. On upravlja našim interakcijama. Ali kako upravlja nama, tako i našim braćom i sestrama. Su drugdje. On upravlja evanđelskom crkvom koja će tu doći poslije nas, u ne znam kada imamo 12. On upravlja svojim crkvama danas, evo, nismo se mi jedini ovdje okupili u Sisku. Imamo u Mošćenici, imamo u Petrinji, imamo u Zagrebu, na nekoliko mjesta, u Rijeci, u Splitu i tako dalje. U cijeloj Hrvatskoj se ljudi skupljaju. Ne samo u baptističkim crkvama, u drugim crkvama, evanđelskim i tako dalje. Vidite, to je utješno. Mislim, kad obično kad razmišljamo o svijetu, vidimo da đavo radi svoje stvari. I uspjeva ljude, kako bi rekao, potaknuti na mnoge stvari koje su odurne u Božjim očima. Đavo želi namoći. Ali ništa nije izgubljeno. Ništa, apsolutno ništa. Oni ljudi moraju ići svojim tijekom. Od početka svijeta je bilo ljudi koji su bili na satanskoj strani i oni koji su bili na Božoj strani. Znate zašto nije izgubljeno? Zato što je Krist vlada. Krist vlada nad nama. I Krist nas na neki način štiti. Jedan je rekao, kaže da je kršćanin besmrtan dok god Bog kaže drugačije. To znači ako te Bog negdje poslao, ti si besmrtan. Bog brine o tebi. Ništa ti se neće desiti. Sjeća se moj deda kad mi pričao kako je bio u drugom svjetskom ratu, kaže, bio bolničar, pucali su na njega dok je skupio tam ranjenike, bacali bombe, ma ništa, kaže. I onda se sjeti onog psalma, kaže da padaju 1000, 10 000 sa svoje strane, kaže, neće ti se ništa desiti. Krist želi koordinirati našim akcijama. On to želi. E, ali sad dolazimo mi. Sad dolazimo mi tu na red.
Znači, on želi. Kaže, šta je Božja volja? Da se svi ljudi spase. On to želi. To je Božja volja. Da se svi ljudi spase. E, ali sad dolazimo mi. Krist želi, ali Krist nije tiranin. Krist nije diktator. On nije Stalin. Razumijete? Ili neki drugi. Koji bi upravljali našim životima, onaj kako oni hoće. Krist pošto naš volje. Ako smo rekli ne Kristu, ok. Oni koji su rekli. Nitko nas ovdje nije rekao, ne nadam se. Krist nas nije stvorio da budemo marionete, da budemo lutke na koncu. Drvene, znate kak su marionete? Beživotne. Znači, netko upravlja njima, ali oni su u stvari i rugo. Kad mogu bolje pogledati. Jedan ako neko se baš nije potrudio pa napad neku lijepu lutku. Ja još nisam vidio neku lijepu lutku, koja se bar meni sviđa, marionete. Znači, Krist nas nije stvorio da mi budemo bez života, bez vlastite volje, kao što su marionete. To je totalno strani pojam, uopće. Krist nas je prekrasno stvorio, svakog od nas posebno. Svakog sa svojim osobinama. Krist očekuje da ga ljubi. Kao što žena ljubi muža i muž ljubi ženu. Oni su to, kako bi rekao, odlučili su da se ljubi međusobno. Ako ga ljubimo, onda, kaže Isus, ako mi ljubite, onda ćete držati moje zapovjede. Ivan 14.15. Ako me ljubite, držat ćete moje zapovjede. Tako jasno. I tu se dolazi problem, te naše osobnosti. Mi ne dozvoljavamo da nas Krist koordinira. Zašto? Jer imamo neki problem, imamo neko drugo viđenje kod brata i sestre, s nečim se ne slažemo, to može biti klima ili muzika, ne muzika glasnoća, čak ili muzika. Imamo problem. Je li zašto nije ovo ili zašto nije ovo? Imamo problem, ne dozvoljamo. A ne samo mi, i naše braće imaju problem s nama. Jer i oni imaju neka svoje viđenje. Ima dvostruki problem na obe strane. A kad ne želi? I kako će nas koordinirati ako mi to ne želimo? Da nas se koordinira. Znači, ljudski problem je taj što teško može prihvatiti. Znači, mi možemo teško prihvatiti da netko ima neko drugo viđenje. Isto kao i političari. Isti taj duh svijeta, džavolski duh koji pokušava nama stvoriti jednu kontratežu Krista. I često uspjeva. Ne smije to biti tako, ali nažalost je tako. Mi teško možemo prihvatiti da netko tko ima neko drugo viđenje, neki drugi stil, isto može služiti Bogu. Jer mi nismo takvi, sudimo prema sebe. Sjetimo se što je Pavel rekao. Kaže, a tko si ti da sudiš tuđeg sluga? Tko si ti da sudiš tuđeg sluga? Jer taj kojeg bi ti sudio, treba Bogu služiti. A što će se desiti? Bog će mu već presuditi. Ne moraš ti suditi. Kad će Bog to učiniti? I što još bolje, Bog će njemu ili njoj, s kim se ti ne služiš, presuditi puno kvalitetnije i bolje nego što bi ti to uspio napraviti. Ili uspio. Ne smije zaboraviti naše sestre. Kad obično govorimo u taj, kako bi rekao, muško lice, kako se kaže. Nije fair, moramo i govoriti ženama isto. Znači, Bog će već presuditi njemu ili njoj. Ali isto još jedan mali problemčić ovdje. Što će i meni Bog suditi?
Kako će njima, tako i njima. Njima, tako će i meni. I to vrlo, vrlo precizno. Bog će meni također vrlo precizno prosuditi za moje ponašanje, za moje stavove i tako dalje. Znači, jesmo svi pred Bogom jednaki. Bog to ne radi razlike. Što više, kaže Isus onima kojima više dana, više će se od njih tražiti. Mi smo čak, bez obzira što smo Božji miljenici, mi smo čak odgovorni ljudi koji ne poznaju uopće Krista. Od nas će se više tražiti. I kako onda stajati u jednom duhu kod tolikih slabosti, razlika i kod tolikih sudišta koje mi izazivamo jedni kod drugih, međusobno? Pomaže li što činjenica da smo svi dio Kristovog tijela? Ako boli mog brata ili moju sestru, da li boli mene? Sad dolazim skroz na, ja najmoj reći, malo više nivo od skroz onog praktičnog. Boli li mene ako boli nekog drugog? Ne znam, ako boli Emili, da li boli mene? I ako ga čak i boli, ja ga svojim snagama ne mogu izliječiti. Ja nisam Bog da imam snagu izliječenja. Samo Bog može izlječivati svoje tijelo. Krist može iscijeliti svoje tijelo. Ali ako sam u istom duhu, i sad dolazimo na tome, jer kaže, stojimo u istom duhu. Pavao ne da nas poziva, to je zapovijed. To nije poziv koji možemo, kako bi rekao, odbiti. Zapovijed se ne može odbiti. Kaže, stojite u istom duhu. Ali ako sam u istom duhu, ja želim njoj ili njemu svim snagama pomoći. Želim ih razumjeti. Želim da ih bude bolje. Želim da ih ne boli. Jer kad njih boli, mene boli. I njihova bol je moja bol. Ako smo sve dio istog tijela. Kaže, nekom je dana riječ mudrosti. Sam ljubomoran zbog toga. Zato što neko ima je mudri ili pametniji od mene. Mogu li prihvatiti te riječi? Jer su njoj i njemu dane po tom istom duhu svetom kojeg ja imam u sebi. Meni nisu bile dane, ali su njoj ili njemu dane. Mogu li sam reći slavu Bogu zbog toga, mi smo isto tijelo. Moja sestra, moj brat ima riječ mudrosti. Kaže Pavao dalje, nekom je dan da nas poznaje, a drugima nije. Mogu li reći hvala Bogu što je sestru ili bratu dana riječ poznaje, što je to uspješ poznati. Jer sam isto ljubovan zbog toga. Što to nisam dobro? Jer riječ poznaje i meni korist, razumijete, ako smo u istom duhu, ako stojimo u istom duhu, ako smo dio istoga tijela. Ona ili oni to podijeluju sa mnom, ja sam radosan zbog toga. Jer sam uvidio neke stvari koje nisam prije razumio. Kaže, drugom je dana nadnaravna vjera. Nadnaravna vjera koja mi može inspirirati, dati mi booster, dati mi dodatnu snagu da živim, da proživim možda još koji tjedan, onako, kaj bi rekao, da lebe. Ja se sjetio se više dok sam se pripremao, bio inače Teofil Mršić, kad nas u petak na grupi, i stvarno bio inspirativan sa svojim svjedočanstvom, vjerom, i ljudi su rekli da je stvarno našao uplift, podiglo ih, podiglo nas je sve skupo. Jel? I sjetio se njegovog brata kad je bio tu. Ja ne znam kako ste se osjećao, meni je stvarno bilo upečatljivo, još 3 tjedna ja sam razmišljao o tome što je govorio. Znači, s jednom nadnarodnom vjerom me podigao čovjek. Nadam se da je tako i vas, imamo još uvijek to na webu. Ovo je Danijel, evo. Neke braće imaju darove iscjeljivanja. Naš brat, Ajub u Pakistanu, kad počne evangelizacija, kad traži Boga na koljenima da se spusti Božja sila, čuda se dešavaju. Ja govorim da darovi pripadaju ne
svakom da bi se nešto hvalisao, ali pripada zajednici. Da možemo izmoliti te darove, pokušavamo na neki način stimulirati našu grupu, da molimo da u našoj zajednici imamo sve darove koje nam trebaju. Idemo dalje, prema čudotvorstvima, znači ovo je isporinčen, što sad govorim. Čudotvorstvima, ja da budem iskren, da vas ne lažem, nisam baš nešto čuo. Ja kažem, no ne, ja osnovno baš nisam ovoga čuo. Prorokovanje, prorokovanje smo puno govorili, bradili smo cijelu vivu ili nedavno, ovoga sjećate se, ne? Sad da ulazim ponovo u tu jednu multidimenzionalnu temu, jer ona tema za sebe. I tu svakog imamo elemenata koje smo prepoznali kod proroka i koje mi jako često imamo među nama. Očito nam to jako treba. Znači da jasno i bez kompromisa primjenjujemo Božju riječ. Da primjenjujemo božanske obrasce u Božoj riječi na naše živote danas. To je jako bitno. Međutim, najjači element kod proroka mislim da nam još uvijek nedostaje. Kojih se bojimo često izustiti. Kao što je bilo proročko dobro, da su ljudi navještali događaje koje nas čekaju. Ste čuli da netko od Božih proroka navještio pandemiju? Ili rat u Ukrajini? Ja ne znam, možda i je netko, ja nisam evo čuo do sada ništa o tome. Mislim da nerazlučivanje duhova nije problem. Znači, netki od nas mogu dosta dobro razlučiti što znači, kako duh stoji za neke priče i tako dalje. Vrlo brzo nanjušimo kad nešto smrtno. I sad imamo jezicima. E sad u jezicima imamo sad tu, imamo problem, mislim, pali problem, što imamo isti jedan problem s jezicima. Jedan braću pentakostalci namješao tu temu, da mora svako koji je kršten duhom svetom, da mora govoriti jezicima i taj dalje. Ne bi o tome, ja apsolutno se ne slažem s time. Ne kažem da čovjek ne može govoriti u nekakvim čudnim jezicima itd. I ne bi uopće ulazio u tu stvar. Međutim, ima jedna druga stvar što me fascinira kod jezika, a o kojem se baš ne priča previše. Sjećate se da Pavo govorio da mu je puno bolje govoriti razumljivim jezikom, nečem što razumije, zato što je to koristi zajednici. Mi ovdje govorimo cijelo vrijeme o koristi zajednici. U uvodu smo molili o nečemu što koristi zajednici, kad se mi ne molimo za sebe, za svoje potrebe, nego za zajednicu. Za vladu, za ljude koji su oko nas. Da mi dajemo od sebe. Krist je dao puno toga od sebe. Jer kad mi dajemo od sebe, onda i mi također primamo za sebe. I svi mi koji propovjedamo, do samog neba smo zahvalni Bogu, znate na kome? Na prevoditeljima, na komentatorima, na ljudima koji su radili leksikone, koji su radili, kako bi rekao, zaboravio sam kako se zove, znači gdje imate paralelne stvari, pa i razjašnjavanja, komentare itd. Na povjesničare. Zahvalni smo na Bogu, na jezikoslovcima koji tjeraju make na konac na svaku riječ. Kad traži korijen u riječi, kad traži gramatička pravila u riječi. I mi to danas uzimamo sve za zdravo za gotovo. Sjećate se priče oko prijevoda Septuaginta, odnosno LXX ili 70-orice. Kada su Židovi morali dokazati da je pred grčkim bezbožnicima da je Biblija autentična. I Bog je to dokazao. Kad su preveli, bilo je jako, jako malo razlika. Kad su preveli cijeli stari zajed. Sjećamo se Lutera. Što on podnio zato zbog onoga što je vjerovao. Bez obzira, kažem, što je onda još bilo, čovjek izašao iz katoličke crkve, koliko je još uvijek bilo stvari koje nisu bile uopće nekako autentično kršćanstvo. Ali krenuo dobro smjer. Sjećamo se Matija Vlačić i Lirika, koliko je on, ne znam ako ste gledali, koliko on podnio, koji to bi čovjek, koliko energije uložio da skupe materijale, da sam je propudao cijelu Europu, slao je tamo svoje ljude da idu skupiti povijesne izvore itd. Danas Google,
za sekundu dobite sve što trebate. A onda nije bilo tako. Onda on čekao 3-4 godine da se neko vrati s nekakvog puta na koga je poslao da može, da može nešto izvući, nekakvu povijesnu činjenicu. Ste čuli za Stronga? Za Strongove konkordance? Čovjek u 19. stoljeću, nema kompjutera. Nema kompjutera. Skupljuje pisma, skupljuje riječi i tako dalje, proučavaju hebrejski, proučavaju grčki. A kako to mogu napraviti? Mene fascinira naš pastor isto hebrejski, arapski i tako dalje, ima sklonost da se živo. Kužite? Neki ljudi su Bogom dani, dana im je ta žica u glavi da se bavi različitim jezicima. Da tjeraju mak na konar, da traži riječi, da kopaju. Ja to nemam. Ja kad bi se s tim bavio, ne bi mogu ne propovijedati na kraju kraja. Ali koristim njihov trud, njihovu muku koju su uložili da bi mi to danas imali. I svaki propovjednik koji propovijeda će vam reći te stvari. Onda dalje, sjećamo se Franca Delića, možda niste ni čuli za njih. Izvanredni grčki, znači ti ljudi su bili dvojica luterana, izvanredni teolozi. Njihovi komentari iz grčkog i hebrejskog i tako dalje, neprocjenjivi za nas koji propovijedamo. Na koliko jezika danas prevedena Biblija? Hoće da o kineskom, japanskom, korejskom, indijanskom narječu, ovom ili onom. U hrvatskom više sad ne znamo šta bi izmislili, pa više, čitao sam neki dan, nije baš ni varaždinski dobar, samo i ovaj nekakav drugi dobar komentar i tako dalje. Bogu hvala. Bogu hvala za te ljude. Potrošili su bezbrojno sati i besplatno su podijelili svoje znanje da bi mi imali danas ovo što imamo i da bi mi bili ovdje danas gdje danas stojimo u razumijevanju i spoznanju i tako dalje. I razmišljamo malo o tome u svom malom univerzumu, kada mi se ne sviđa klima ili mi je preglasna muzika i druge stvari. Koliko sam spreman podupriti sav taj rad? Koliko sam se razmazio da uopće ne cijenim to što su neki drugi napravili, to što je dano mom bratu ili sestri? Mogu li stajati u duhu? Znate, ja uvijek kad razmišljam i mislim da nam to često nam malo fali taj jedan aspekt. Obično kad razmišljam braću i sestri, sad ovi koji su živi. Ali Bog ne razmišlja tako. Bog razmišlja one koje je podigao od postanka svijeta i one koje će podići tek. Kaže Pavlo, oblak bezbrojnih svjedoka. Oblak bezbrojnih svjedoka, parafraziram malo naravno. Tako je vidio tu situaciju. I one koji su živi, i one koji su mrtvi, i one koji će tek biti. Svi stoje zajedno pred Bogom. Jer Bogu vrijeme ne ide. Ima tu privilegiju da mu ne ide vrijeme. Znači mi, koji po Kristu, po Duhu Svetom kojeg On poslao, mi crpimo tu energiju drugih vjernika koji su dali nešto od sebe, da bi mi dali da su bili tu gdje jesmo. I tako kad danas tako razmišljamo svemu tome i kad molimo, budemo zahvalni. Budemo zahvalni, budemo sretni za našu braću i sestre. Koji su dali nešto od nas. I koji daju. I budemo zahvalni što mi možemo također ugrađivati u tu jednu povijesnu priču. Da mi damo nešto od sebe u nekakvom svom malom univerzumu da bi Božje djelo mogli ići dalje. Netko radi nekim svojim stilom. Neko nam je možda dosadan. Neko nam se baš i ne sviđa. Ali on samo Bogu stoji. Samo Bogu služi na onaj način kako on već radi. I mi ne trebamo voditi brigu opet, kao što se govori prije tome. Bog će to sve skupa sa njima riješiti. Budemo zahvalni za ono što imamo. I evo završetku,
Samo bi završio sa Efežanima 4.29. I nakon toga možda ne bi bilo loše da provedemo samo par minuta u molitvi, samo da zahvalimo Bogu za te sve stvari. Znači ostajemo jedno 3-4 minute molitve za sebe i razmišljamo kako uopće možemo biti dionici tih Božjih obećanja. Kaže Efežanima ovako, 4.29, kaže, nikakva nevaljala riječ, neka ne izlazi iz usta vaše, nego ako je koja dobra, za izgradnju gdje je potreba, da dadne milost onima koji slušaju. Amen. Evo, provedemo par minuta.